Drage moje trudnice, tijekom trudnoće želite stvoriti što bolji preduvjet za lakši porod. Vaš sakrum treba biti što pokretljiviji kako bi dijete lakše prošlo kroz otvor zdjelice. Današnje vježbe u tome vam pomažu. Srolajte ili poplan ili deku ili nabavite yoga bolster. Treba će vam i ovako remen ili ručnik koji možete postaviti ovaj mekani, to je metatarzalni dio vašeg stopala. Prekontrolirajte kako je vaša zdjelica i da su vam rebra slobodna. Znači, kada legnete, da vam rebra mogu pasti prema dolje. Možete slobodno imati i veće povišenje, biti višlji gore, ovisi o tome koliko je stadij trudnoće i koja vam je zapravo pozicija udobna. Prvo što ćete napraviti je normalno prekontrolirati da li je vaša zdjelica u centru, da možda nije se podigao desni kuk već na samom početku, pa izravnajte zdjelične kosti s prednje strane, uhvatite nogu i malo dopustite da u ovoj zategnutoj, to je dorzalna fleksija stopala, povučete vašu nogu prema sebi, da osjetite istezanje, nekakvu senzaciju sa stražnje strane. Ako vam je noga druga u podu sa stražnje strane natkoljenice, onda slobodno povucite malo nogu višlje prema sebi. Ako slučajno, kako povlačite, se dogodi da se podiže ova noga, onda vratite nogu desnu prema dolje, tako da bi se stražnja strana lijeva noge opustila. To nam je bitno jer ne želimo dobiti podvlačenje zdjelice. Ako podvučemo zdjelicu, onda zapravo ne radimo na onoj muskulaturi koju želimo dobiti u istezanju u ovom trenutku, a to je potkoljenica, odnosno stražnja strana noge. Noga vam je potpuno opuštena i onda lagano krenite opuštenu nogu voditi u pokret u svim smjerovima, rukama, znači spuštamo prema dolje i onda lagano kružimo prema unutra, prema sebi, van, od centra tijela i prema dolje. Jako je bitno da dobijete što veće opuštanje mišića desne strane noge i da je zapravo aktivna muskulatura ruku. Znači, ruke su te koje drže cijelu nogu i vode pokret. Na taj način ćemo dobiti i relaksaciju, ali i istezanje mišića nogu. I sad to isto radimo u drugom smjeru. Znači, okružite, možete slobodno malo istražiti što se dogodi kad malo dalje odete sa nogom, kad odete više na van, ali isto tako i ne trebate previše ići od centra, jer je cilj dobiti stabilnost zdjelice uz mobilnost, odnosno pokretljivost noge. Evo još jedno ponavljanje i da su ti mišići nogu što pasivniji, da oni ništa ne drže, jer samo takvi mišići mogu dopustiti promjenu u onom smjeru u kojem želimo. Odlično. I sad ćemo zaustaviti pokret desne noge, pa isto to napraviti na drugu nogu. Znači, postavite na mekani srednji dio, metatarzalni dio stopala, vaš ručnik ili neku čvrstu traku. Povucite nogu prema sebi, tako da vam je stražnja strana desne noge na podu. Ona je kao sidro koja drži cijelu ovu konstrukciju i ne dopušta da dođe do povlačenja zdjelice. Znači, ne želimo podvući zdjelicu i onda zalijepiti leđa u pod. To nikako. Znači, opuštamo nogu, odnosno mišiće nogu što više možemo u ruke. Noga je pasivna, ruke drže i onda ako čak i ne osjetite istezanje, nikakvu možda promjenu u stražnjoj strani, to je u redu, jer želite zapravo dobiti pravilnu poziciju u kojoj možda nemate takav osjet, ali imate dobru kvalitetu pokreta. To je puno bitnije. I onda krenemo u kruženje. Znači, s nogom idemo na van i s nogom idemo prema podu. S nogom idemo u desno, znači kao da zatvaramo. I sad sve
osjećaj možete imati i u bočnoj, i u stražnjoj strani noge, i u listovima. Sve to normalno jer sa ovim pokretom zapravo utječemo na sve te dijelove naše noge. I naravno da dišete opušteno, da disanje prati ovaj cijeli pokret, ali naravno da ništa ne forsirate. I sada ćemo iste krugove napraviti i u drugom smjeru. I sama ova pozicija u kojoj se ja nalazim bez da radim išta s nogom je jako blaga za opuštati i leđa i mišiće zgloba kuka. Pa ako vam sama pozicija odgovara, slobodno nju možete ponoviti bez da išta radite na vašim nogama. I jedno 4 do 6 ponavljanja na jednu i drugu nogu u oba smjera će biti sasvim dovoljna da napravite promjenu i da nekako svaki dan radite ove pokrete. Odlično. Današnja je vježba korisna za vašu zdjelicu, no pozicija u kojoj smo je radili opuštajuća je za cijelo tijelo. Koristite ju i uživajte u njoj. Vidimo se sljedeći tjedan.